Janko Polić Kamov, intermezzo. Polomite mi pero i zažgite hartiju. Strahote će da rađaju i priča će bit užas. Rodje se među ljudima čovjek i u društvo je zabludjela duša. Nema čovjeku mjesta među vama, o ljudi bezdušni. Zalutao je let moj i prašume mi bijah u gnjezdo. Gledam stanove vaše i uredbe vaše i tuđe su mi ko sakramenti. Kiti je golubica i ona će vam pričati pohod orlova. Panđa je duša moja i pojim se krvlju ideja. Ja sam uskrsli Izrael gdje Salamun pjeva pjesme, gdje sjevaju oči Salome i Judita slavi orgije, gdje Mariju preko zakona rađa novoga Mesiju i raspetoga Boga. Hoće li doći ognjeno božanstvo i prosuti vatru na djela moja? Hoće li more beživotno prekrit blud duše moje? Hoće li tko zaroniti kroz more mrtveži i razotkriti mahnite nekad gradove? Hoće li tko pisati studije vrhu mene i elegije vrhu zalutale duše? Podignite lomaču i zažgite tijelo moje. Dim će se izdići k nebesima gdje kruže orlovi. Nema granice u bezmjerju njihovom i slobodan je njihov let. Apsurd postaje pjesma moja i nema ludnice za mene. Ne čitajte dijela moja i zažgite hartiju. Polomite mi pero i skinite oblačine sa nebišta. Dajte mi sunce. Grozan je Osvaldov finale. Dekadent, začudna je kontraverzna ličnost, apokaliptički pjesnik, prvi hrvatski pjesnik asfalta Janko Polić Kamov, rođen je 17. studenog 1886. na Sušaku. U kući Polićevih mnogo se igralo, pjevalo, glumilo, recitiralo, sviralo. Slobodarsko ozračje bila je glavna značajka svakidašnjice. Samouko obrazovani otac nastoji djeci pružiti sve ono što sam nije imao. Bogata obitelj, iznimna knjižnica, liberalni nadzor, sredina u kojoj izrasta budući književnik koji od malena čita sve što mu dođe pod ruku, a pod rukama mu se nalazilo pravo bogatstvo. Od klasičnih pisaca preko talijanskih revolucionara do svih dijela koja su se mogla nabaviti na hrvatskom jeziku. Svoje prve radove mladi Polić objavljuje pod pseudonimom Mojmir Trsatski u kućnom časopisu Soko, listu za zabavu i pouku u kojem su braća Milutin, Janko i Nikola uveseljavali čitavu obitelj. Nakon što je isključen iz senjske gimnazije, odlazi u Zagreb gdje je obitelj u međuvremenu preselila zbog očeva bankrota na Sušaku. U Zagrebu pokušava nastaviti školovanje koje na posljedku zauvijek prekida. Tamo, zbog sudjelovanja u protukujenovskim demonstracijama i sukoba s policijom, biva osuđena 3 mjeseca zatvora. To mu budi vjeru u narodnu svijest, ali se ubrzo razočarava i Zagreb te Hrvatska postaje mu tjesni, teži za odlaskom. Nakon smrti roditelja 1906. odlazi u Veneciju, a iste godine piše djelo Isušena kaljuža, koje će biti objavljeno tek 1956. U Rimu piše samostanske drame, čiji je prvi dio Orgije monaha, a drugi Djevica. Sljedeći godina luta Italijom, boraveći po nekoliko mjeseci u Firenci, Milanu, Torinu i Dženovi. Godine 1907. vraća se u Zagreb i piše tragediju Mozgova. Nakon niza neuspjelih pokušaja da ukoriči svoje radove, budući ga odbijaju sve izdavačke kuće, u pomoć mu kao i obično priskače brat Vladimir. 20-godišnji Janko Polić objavljuje odjednom 4 knjige, 2 zbirke pjesama Psovka i Ištipana Hartija i 2 dramske studije Tragedija Mozgova i Narodne grudi. Tada si doda ime Kamov. Knjige su bile pravi šok za zagrebačku javnost. U svojim djelima imao provalu gnjeva protiv hinjenog morala, erotizam, socijalnu satiru i sarkazam. Njegovi stihovi otkrivaju Kiti, fatalnu ženu, sestru Mije Radoševića, Katicu, čiju udaju za prijatelja Matu Malinara nikada nije prebolio. Ljeta provodi u Punti. Tamo piše neke od svojih novela i 3 drame, Lakrdiju naše dobi, Žene, žene i Mamino srce, koje kazališne kuće redom odbijaju. Sa žurnalističkim radovima imao je više sreće. Pokret, Riječki novi list, Zvono i Bosanska vila objavljuju tekstove koje šalje sa svojih putovanja. Iz Punta opet kreće na put, Italija, Francuska, Španjolska. Godine 1910. dolazi u Barcelonu, tada najnemirniji evropski grad. Nastanio se u zgradi broj 55 ulice Cale de San Pau u oskudnoj četvrti. Napisao je tek 2 članka i nekoliko dopisnica. Umro je u Barceloni 8. kolovoza 1910. u 14 sati nakon trodnevne agonije s nepune 24 godine u Santa Creu, bolnici za uboge i siromašne. Pokopan je u zajedničkoj sirotinskoj grobnici bez imena.